Ovdje smo da saznamo više o revolucionarnoj i ponekad tajnoj znanosti koja to sve omogućava i koja stavlja brzi vlak na vrh popisa želja svakog ljubitelja željeznice. Nešto izvanredno uzdiže se iz Japana i to nije samo vlak. To je stroj toliko brz, toliko precizan i toliko učinkovit da bi domaće letenje mogao učiniti sporim, zastarjelim i odjednom nepotrebnim. Nasljeđe Tokaido Shinkansena. Prije nego što je Japan izgradio vlak dovoljno brz da dovede u pitanje logiku letenja, izgradio je nešto još moćnije, povjerenje javnosti. Desetljećima Shinkansen nije samo brzo prevozio ljude. Pokazao je da željeznica može biti čista, precizna, tiha i dovoljno pouzdana da postane dio svakodnevnog života. U Japanu se brza željeznica ne doživljava kao spektakl, doživljava se kao nešto normalno. Upravo ta normalnost omogućuje sljedeće poglavlje. Proboji u prometu ne pojavljuju se ni od kuda. Oni rastu unutar sustava u koje ljudi već vjeruju. Tokaido Shinkansen postao je okosnica tog povjerenja, povezujući velike gradove razinom točnosti i discipline koja je promijenila način na koji zemlja razmišlja o samoj udaljenosti. Zato ova priča ne počinje s futurističkim strojem. Počinje s nacijom koja je već naučila vjerovati vlaku. A kad se to povjerenje duboko izgradi, otvara se put za nešto mnogo veće. E5 koji je doveo klasičnu željeznicu do samog ruba. Davno prije nego što je magnetska levitacija uopće ušla u igru, Japan je već izvlačio zadivljujuće performanse iz konvencionalne željeznice. Shinkansen E5 postao je jedan od najjasnijih primjera tog nastojanja, pomažući uvođenju redovne linije na pruzi Tohoku Shinkansen brzinom od 320 km/h. Za većinu svijeta to bi već djelovalo kao budućnost. Za Japan to je bio još jedan korak usavršavanja. Ono što je činilo E5 važnim nije bila samo brzina, već i kontrola. Njegov izduženi nos oblikovan je kako bi smanjio tlakove valove u tunelima, smanjio buku i održao stabilnost vožnje čak i kada se krajolik izvana pretvori u zamućenu sliku. Japan nije jurio brzinu samo zbog naslova u medijima. Dokazivao je da čak i na samoj granici željeznice s čeličnim kotačima udobnost i preciznost i dalje imaju ključnu ulogu. Zato E5 zauzima tako važno mjesto u ovoj priči. Pokazao je koliko daleko se tradicionalna željeznica može pogurati prije nego što sama pruga počne postajati ograničenje. A kada se ta granica počela nazirati, sljedeće pitanje bilo je nemoguće ignorirati. Što se događa kada kotači više nisu dovoljni? Alfa X, stroj koji uvježbava budućnost. Ako je E5 pokazao granicu zrele brze željeznice, Alfa X je izgrađen kako bi istražio što se nalazi tik iza nje. Ovo nije bio vlak osmišljen za uobičajeni prijevoz putnika. Bio je to testni stroj, pokretna istraživačka platforma stvorena kako bi odgovorila na neka od najtežih pitanja suvremenog željezničkog inženjerstva. Kako upravljati vibracijama, kočenjem, udarnim valovima u tunelima i stabilnošću kada brzina neprestano raste. Njegova svrha postaje jasna kroz brojke. Alfa X je dizajniran za testne vožnje pri 400 km/h, dok istovremeno pomaže istraživačima pripremiti budući komercijalni rad oko 360. To znači da nikada nije bio samo eksperiment za pokazivanje. Bio je praktičan alat za pretvaranje ekstremnih performansi u nešto što bi jednog dana moglo služiti stvarnim putnicima. I upravo to čini Alfa X toliko značajnim. On predstavlja japansku metodu u njezinom najčišćem obliku. Ne nagađaj, ne riskiraj naslijepo i ne juri bez razmišljanja u budućnost. Prvo testiraj granicu. Pažljivo je izmjeri, u potpunosti je razumiji. No čak i uz sav taj napredak, Alfa X se i dalje oslanja na fizički kontakt. Da bi se prešla ta granica, Japanu je bio potreban posve drugačiji vlak. N700S koji je redefinirao što serijski pull bullet vlak može biti. Dok je Alfa X istraživao granice, N700S je pokazao što Japan može isporučiti u stvarnom svijetu već sada.
Predstavljen 2020. postao je najnovija serijska generacija Shinkansena, predstavljajući najdorađeniju verziju klasične formule brzog vlaka. Ovo nije bio prototip koji juri za mogućnostima. Bio je to konkretan odgovor na to kako bi moderna brza željeznica trebala izgledati u jednom sasvim običnom danu. Njegova poboljšanja nisu bila upadljiva, ali su bila itekako značajna. N700S donio je napredniji aerodinamički dizajn i uveo sustav samopokretanja na baterije koji omogućuje vlaku kretanje pri malim brzinama čak i tijekom nestanka struje. Taj detalj mnogo govori o tome gdje je japansko željezničko inženjerstvo stiglo. U toj fazi cilj više nije bio samo kretati se brzo. Cilj je bio ostati pouzdan čak i kada uvjeti prestanu biti idealni. Upravo to daje N700S-u njegovo mjesto u ovoj priči. On predstavlja najpotpuniji izraz brzog putovanja na kotačima po tračnicama u Japanu. Uglađen, otporan i duboko zreo. No kada sustav dosegne takvu razinu usavršenosti, sljedeća revolucija ne može doći iz dodatnog poliranja. Mora doći iz promjene samih pravila kretanja. Serija L0 koja je srušila svjetski rekord. A onda je Japan izgradio vlak koji se više uopće nije morao ponašati kao tradicionalni vlak. Serija L0 koju je razvio je Air Central, koristi supravodljivu magnetsku levitaciju što joj omogućuje da se uzdigne iznad vodilice i kreće uz gotovo nikakav fizički otpor. U tom trenutku željeznica prestaje djelovati kao željeznica u starom smislu. Počinje nalikovati kontroliranom letu iznad tla. Taj pomak nije bio samo teorijski. Tijekom testiranja, serija L0 dosegla je 603 km/h, postavivši svjetski brzinski rekord za maglev vlak s posadom. Ta brojka je važna jer dokazuje da ova tehnologija nije futuristički nacrt koji tek čeka potvrdu. Japan ju je već pokrenuo pri brzini toliko ekstremnoj da se stara granica između vlaka i zrakoplova počinje brisati. I upravo je to prava važnost serije L0. Nije samo unaprijedila željeznicu. Dokazala je da se kopneni prijevoz sam po sebi može redefinirati. Kada takva razina brzine postoji izvan laboratorija i unutar stvarnog stroja, sljedeće pitanje potpuno se mijenja. Više nije riječ o tome može li maglev funkcionirati. Riječ je o tome je li neka država spremna izgraditi sustav oko njega. Chuo Shinkansen koji bi mogao učiniti letenje nepotrebnim. Taj sustav je Chuo Shinkansen. To je linija osmišljena da uvede supravodljivi maglev u stvarni putnički promet, a njezine planirane performanse pretvaraju maglev iz inženjerskog spektakla u ozbiljan poremećaj u prometu. Službeni cilj je Air Centrala je rad pri 500 km/h, čime se putovanje od Shinagave do Nagoje skraćuje na oko 40 minuta, a kasnije od Shinagave do Osake na 67 minuta. Ti vremenski okviri su snažni, jer ne služe samo da impresioniraju. Oni toliko snažno komprimiraju jedan od najvažnijih japanskih prometnih koridora da stara karta domaćeg kretanja počinje gubiti svoje značenje. Putovanje koje je nekad zahtijevalo znatno više vremena počinje djelovati kao da je gotovo izbrisano. U tom trenutku brzina prestaje biti statistika i postaje sila koja mijenja ponašanje. Zato je Chuo Shinkansen važniji od bilo kojeg rekordnog testa. Serija L0 pokazala je što maglev može. Linija Chuo zamišljena je da tu sposobnost učini primjenjivom u velikim razmjerima između velikih gradova. A kada se to dogodi, Japan više ne demonstrira prijevoz budućnosti. On ga ugrađuje u svakodnevni život. Zašto Japan više vjeruje vlaku nego zrakoplovu? Ovdje izraz brže od aviona počinje dobivati smisao u stvarnim ljudskim okvirima. Zrakoplov možda i dalje pobjeđuje u sirovoj maksimalnoj brzini kroz nebo, ali putovanje se ne doživljava kao gola brzina. Doživljava se kao proces. Zračne luke udaljuju ljude od središta gradova, zahtijevaju rani dolazak, provode ih kroz sigurnosne kontrole, čekaonice, faze ukrcaja, čekanja na pisti, a zatim ih često ostavljaju daleko od mjesta na koje su zapravo željeli stići.
Vlak funkcionira drugačije. Ulaziš u grad, ulaziš u središnji kolodvor, ukrcaš se, sjedneš i krećeš. U Japanu, gdje je željeznica već duboko integrirana u svakodnevni život, ta jednostavnost ima ogromnu težinu. Dodajte tome brzinu na razini magleva u sustav koji ljudi već poznaju i kojem vjeruju i usporedba s letenjem počinje se mijenjati. Najvažnije pitanje više nije koji se stroj kreće brže u apsolutnom smislu. Postaje pitanje koji sustav troši manje vašeg dana. Tu je i argument učinkovitosti iza te praktičnosti. Prema JR centralu, Tokaido Shinkansen troši oko 1/8 energije po sjedalu i proizvodi oko 1/12 CO2 po sjedalu u usporedbi s Boeingom 777-200 na ruti Tokio-Osaka. To znači da argument u korist željeznice nije samo u udobnosti ili brzini. Riječ je i o tome da se više kretanja postiže s manje rasipanja. Trenutak kada Japan pretvara ekstremnu brzinu u svakodnevni život. I tu ova priča dolazi do svog zaključka. Japan nije izgradio neki mitski stroj koji čini sve zrakoplove zastarjelima. Ono što je izgradio nešto je praktičnije, a u mnogočemu i disruptivnije. Prometni sustav sposoban učiniti domaće letenje sporijim, napornijim i pomalo zastarjelim u svakodnevnoj upotrebi. Upravo to čini ovaj trenutak toliko važnim. Pravi proboj nije jedan rekord od 603 km/h. To je mogućnost da se izvanredna brzina učini rutinskom. Kada neka zemlja dosegne točku u kojoj se ekstremna brzina može uklopiti u obična putovanja između velikih gradova, udaljenost počinje gubiti dio svoje stare moći. Zato ovaj naslov zapravo nije o vlaku koji pobjeđuje avion u izravnom tehničkom dvoboju. Riječ je o nečemu uvjerljivijem od toga. Japan gradi sustav koji bi na nekim od svojih najvažnijih ruta mogao učiniti letenje nepotrebnim. A kada se to dogodi, moderno putovanje ne postaje samo brže. Ono se redefinira. Japan pokazuje svijetu da budućnost putovanja možda ne pripada glasnijim motorima ili većim zračnim lukama, već čišćem, pametnijem i izravnijem kretanju po tlu. I upravo to čini ovu priču toliko fascinantnom. Japanski novi vlak ne pokušava nadmašiti avion samo u brzini. Pokušava ga nadmašiti u iskustvu, u učinkovitosti i u načinu na koji mijenja svakodnevni život. Pa recite nam, biste li vi odabrali ovo umjesto domaćeg leta? Javite nam u komentarima ispod. A ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite ga lajkati, podijeliti i pretplatiti se za još priča o tehnologijama koje tiho mijenjaju naš svijet.